poeta bine. Kasnije ćemo uploadat, tako da možete kasnije pogledati. Ja sam samo tu da mašim. E. Ne vidite s nikom sam. Da ide prava. Jel me čuju svi? O, super, super. Društvo, molim vas, prvo znači sve da se mate, nezavisno. Jel me čujete vi tamo? Čujete? Ekipe, jel me čuju svi? Prvo, dobro večer svima želim, hvala što smo skupili u ovakvom velikom broju, vrijeme je ugodno, nastat ćemo čim prije privest kraja nekog pola sata, podijeliti sve četiri kategorije. Prvo želim zahvalu izraziti u tri smjera. Prvi smjer, to su roditelji pratnja, znači bez vas ovo ništa ne bi bilo moguće. Hvala vam na ova tri mjeseca prije svega strpljenja, podrške, vožnje, plaćanja, žiciranja, svega što ste prošli, nije normalno vrijeme i nije bilo ovo jednostavno za odraditi. S druge strane, hvala mojim trenerima, trenericama, malo mi se žena ljutila, više se čujem s vama nego s njom, ali evo, preživjeli smo, hvala vam na komunikaciji, se čuje? Ja sam najglasniji, evo. Uglavnom, hvala vam puno, preživjeli smo, došli smo do kraja i za kraj molim vas jedan veliki pljesak za sve naše natjecatelje i natjecateljice. Nećemo duljiti, puno nas je, pa bi ja krenuo odmah sa dodjelom medalja. Prozivat ćemo sve ekipe, znači samo u špalir i jedna po jedna. Prvi pozdravio ženski nogometni klub Mladost Buzin, imamo liku. Nema. Naftaš Ivanić, mogu doći cure. Naftaš Ivanić, idemo cure. Može, može cure, priđite, ajde, jedan po jedan. Može naći ženski nogometni klub Srpski Kraljevec. Bravo Kraljevec!
slobodno možete doći ovdje tu na lovi. Ja bih vas molio jedan veliki, veliki pljesak za najmlađu ekipu Curica. Znači, Curice su igrale u godištu 2010. i mlađe, većina njih je 2012. 13. Može ženski nogometni klub Mladost Marija Bistrica. Ja bih zamolio cure iz ženskog nogometnog kluba Kerver Savica. Može pljesak, hvala vam. Idemo jedan veliki pljesak, znači kombinacija klubova, Sutla Ladoć i Curice iz Slovenije, Posavje. Možete doći po svoje medalje, čestitamo. Ja bih sad molio jednu veliku delegaciju, znači pozivam i Limače i starije pionire nogometnog kluba Sava Strmec da nam se pridruži ovdje. Može Strmec. Čestitke društvo, može malo jači pljesak. Hvala. Thank you.
Oni! Čestitke nogometnom klubu Sava Strmec, ja bih sad zamolio nogometni klub Zelingaj da nam se pridruži u kategoriji mlađih i starih pionira. Thank you.
Molim vas jedan veliki pljesak za nogometni klub Podsused, sudjelovao se u kategoriji limača sa dvije ekipe. Može teški pomeranje. Gospodo! Molim jedan veliki pljesak za nogometni klub Pole Sveta Klara. Dođite, dečki. Čestitke. Imamo likov iz Banje Jelačić Vukovine. Može mi doći GNK Tigar Sveta Nedelja, mlađi, stariji pioniri. Dođite, dečki. Jeste teško? Nisi još ništa vidio. Ali neka, drago mi da je neko voli. Svaka čast, svaka čast. Molim samo roditelje da se makne iz ovog područja, bit će vremena za slikanje. Dajte nam malo prostora. Može, Tigar. Jedan veliki pljesak za Tigar. Pa, gospod, si dobar. Yes. Thank you.
Molim jedan veliki pljesak za ekipu Totija. Čestitke, dečki. Nogometni klub Kurilović da nam se pojavi ovdje da primi medalje. Čestitke, dečki. Može pljesak, jedan veliki. Gospodo! Ture, ne skakaj po tome, ne imam. Lučić! Moramo još zapretiti. Molimo sada nogometni klub Stopnik da nam se pridruži. Čestitke, dečki. I Tura. E, trener nije dobio. Ja sam odbolio. Ajmo, vrijeme. Viktor, jutro.
I sjeća na kraju ekipa, klub s kojim je sve počelo. Nema zve krvi, niste zadnji slučajno ispalo. Nogometni klub Kervir, čestitke dečki, dođite po medalje. Oli. Oli. Beži desno. Ja bih još samo malo zamolio roditelja strpljenja, znači dajte nam prostora da službeni fotograf ovdje slika, molim vas. Ne vidi se dalje, onda se vidi samo obrazi. Ne bo... dalje za sudjelovanje. Da, da, da. Ovo je tu, ovo je tu. Jela Varna. Da čekamo taj bek. Moram se još malo pozornuti, znači došli smo do kraja gdje su svi natjecatelji primili svoje medalje i sad bi krenuli s proglašenjem četiri najbolje momčade u svakoj kategoriji. Znači krenut ćemo, pošto nam uvijek curice, žene, dame imaju prednost, ja bi krenuo sa kategorijom djevojčica 2010. i mlađe. Pa i prije nego što krenemo sa četvrtim mjestom, zamolio kako se već rekao, našu najmlađu ekipu, njima ćemo dodijeliti pekar za fair play. Se čujemo, dobro. Mali tehnički problemi, puno, pardon. Ovdje jednu uzim, ovdje! Moramo ovo skinu s ponjače i ovo donijeti, ne znam, negdje. Sve ne da uzim. Povuci ga, samo ga dovedeš tu. Rekao mi da ga skinem s ponjače. Hajde, ko ti je rekao? Niko. Vidi da ga dofuraš. Ja se čujemo sa vama. Kad bi ga skinu s ponjače, ako ga skineš s ponjače... Znači, za novelu ženski nogomet u klubu Mladac Mario Bistrica imamo pekar za fair play. Molim vas, svi stanite ovdje kod ovih vrata, crni gdje Mladac Mario Bistrica. Može vam veliki pljesak za Mladac Mario Bistrica. Ovo je obična kamera, nije aplikacija, kako vi drugi. Aha, dobro, dobro. Čekaj, šta sad s ovim? Na tu bude, ili? Ja ne bih donesem stalak. Stalak, onda odnesem, samo ovo ćemo skinuti. Stavi. Neko ono odnese, eto, ajde. Ček, tam je niko, ne znam, ti treba. Drži, drži, uzmi, to je. Di? Stavi sada kod stola. Vidi ovak s kamerom. Ejte, da se malo pomoći. Dalje, oprostite, možete samo vas dvojica malo ovako, dvojite mi bi htjeli poslikati. Može to tako da li mislim, nije fair da organizacija tako slihtate. Organizacija bi trebala to da vidi, da ne smije. Ha, da ovo je tu kontrol, tako je.
Nemo jedan podobno tehnički stabil. Idemo dalje, znači jedan pozdrav sada četvrto mjesto u kategoriji djevojčica 2010. mlađe, ženski nogometni klub Server Savica. Kurica 2010. mlađa. Ženski nogometni klub Sesvetski Kraljevec. Ženski nogometni klub Napas Ivan iz Grada. Ajmo Borna! Ah!
Čestite puno na cijelu cijeliku sa vas ovo, ne mogu se tu sa strane slika, svojite i možete da snima. Ja bi prenosao na kategoriju U11, dječaki koji je danas u 12. godišta. Četvrto mjesto u kategoriji, da čuje nam u Zagorici strapili, njih nažalost nema, morali su doma. Pozivam sada treće plasiranu ekipu, NK Podsused. Čestite reći. Roditelji potpite na slučaj fotografiju, bit će prijeliko za slučaj roditelji. Dajte na mjesta, molim vas, bit će prijeliko za slučaj na poslu. Hvala. Hvala nego je potrebno potpise, drugo mjesto, osvojili smo ovome potrebno, mi se nažalost nisu s nama u ručku, ne pita zvratnjeno. I pozivam sada pobjede te lige, kategoriju U11, 2011. 12. godište, mogu me titular Sala Strmec. Natjecateljima u kategoriji 2011-2012, prolazimo samo kategoriju U13, dječaci 2009-2010. godište. Četvrto mjesto osvojio nam je nogometni klub Ban Jelačić Vukovina. Imamo likor, nema dobro uročenu naknadu. Treće mjesto, Velika Tigar Sveta Nedelja, četvrto mjesto. Dino, molim te odmati roditelje, Dino. Hvala našim tigrićima, idemo dalje, drugo mjesto u kategoriji U13, Totin. Otišlo Thank you.
Gasi, to vak Velike čestitke dečkima iz Totija. Ja bih sad zamolio pobjednika u 13 kategorije 2009-2010 godište. Projurili su ligom kao brzi vlak, nogometni klub Kurilovec, čestitke! Idemo pokušaj broj 16. Molim roditelje da nam oslobode mjesto za službenog fotografa. Hvala! Hvala svim natjecateljima u kategoriji U13-2009-2010 godište. Prelazimo na posljednju kategoriju, najstariju, U15, djeca 2007-2008 godište. Četvrto mjesto u kategoriji osvojio nam je nogometni klub Stupnik. Može dečki pomoći po pitanju. Hvala nogometnom klubu Stupnik, treće mjesto u U15 kategoriji 2007-2008 godište, osvojio nam je nogometni klub Kerver. Hvala nogometnom klubu Kerver. Drugo mjesto u 15 kategoriji 2007-2008 godište osvojio nam je nogometni klub Sava Stremec. Čestitke dečki. Kerver, molim vas, nemojte preskakat Mrdato. Hvala. Može trener osmih, bravo, bravo. Čestitke nogometnom klubu Sava Stremec.
I na kraju oni najbolji. Vidite da nije baš pametno biti najbolji. Čestitke nogometnom klubu Tigar Sveta Nedelja u 15 kategorija. Pobjednici 2007-2008 godišta. Molim vas pljesak ovi što su ostali. Bravo, niste više tigrići, postali ste tigrovi. Hvala svim natjecateljima u kategoriji U15, hvala vama roditeljima, hvala trenerima, nadam se da se vidimo na još nekom od naših projekata. Lijep vam pozdrav. Imate možda koji viska? Ne, nemoj krasti.